U zaštićenom području spomenika prirode Skakavac potpisali su premijer kantona Fikret Musić i predsjednik udruženja planinarskog društva Planinar Uzeir Mrđanović. Vlada uz saglasnost Skupštine je osigurala 70.000 maraka. Planinarski dom koji se nalazi u strogom jezgru zaštićenog područja Skakavac izgrađen je davne 1927. godine. Tokom ratnih djelovanja uništen je i devastiran. Prije 10 godina pokrenute su aktivnosti za rekonstrukciju ovog objekta. Stručnjaci geološke, hidrološke struke, znači svi oni koji se bave očuvanjem tih složenih ekosistema, jasno kroz svoje ekspertize pokazali da sama obnova objekta bi narušila vodopad s jedne strane, s druge strane mora se znati da vodotok Skakavca, pošto se ulijeva u Perački potok, služi za vodosnadbijevanje Vogošće, tako da bi se očuvali znači ti vodni resursi, da bi se izdašnost vode sačuvala, nije bilo moguće takav jedan sadržaj održati u tom prostoru. Članovi ovog planinarskog društva spremni su izgraditi novi dom koji će biti otvoren za sve naše sugrađane. Ovo prevazilazi mogućnost jednog udruženja građana da se brine o zaštićenom području. A mislim da jedna javna ustanova pod kontrolom vlade, da ona ima veće šanse i da će građani imati više koristi od toga. Izmještanje dakle planinarskog doma na sasvim drugu lokaciju te uređenjem tog prostora, a i javna kantonalna ustanova će na drugom dijelu, na samom ulasku u zaštićeno područje imati svoju rendžersku kuću gdje će i na tom prostoru mi preko IPA fondova kojima već apliciramo u ovom periodu sigurno obezbijediti taj prostor vrlo kvalitetnijim, atraktivnijim i privlačnijim za sve posjetioce. Zaštita i borba za čovjekovu okolinu jedan je od prioritetnih projekata vlade kantona Sarajevo jer je to ujedno i podloga za razvoj turizma. I ovo o čemu cijela Evropa danas brine, bez obzira kolika je recesija, kolike su financijske i ostale dubioze, mora biti prepoznato jer zaštiti čovjekovu okolinu znači produžiti generacijama mogućnost da žive u sredinama koje su dostojne za život čovjeka. Očuvati ovo područje važno je ne samo za razvoj turizma, već i za ekologiju. Osim toga, pažnja će biti usmjerena na uređenje i očuvanje ostalih prirodnih područja i olimpijskih planina. Vlada kantona Sarajevo razmatraće na sjednici koja je zakazana za sutra.